Poštovani gledatelji, dobrodošli u Poljoprivredne minute. U današnjoj emisiji govorimo o visokim cijenama povrća koje se koristi u pripremi zimnica, a bili smo i na tradicionalnoj čobanijadi u Sibinju te na manifestaciji vina u tvrđavi Brod na kojoj su se predstavili slavonski vinari. Kasno ljeto i rana jesen prikladno je vrijeme za pripremu zimnice. Na gradskoj tržnici cijene glavnih sastojaka za zimnicu i dalje su za mnoge previsoke. Crveni luk je oko 1,5 € kao i paprika i krastavac, dok će za kilogram češnjaka kupci izdvojiti do 8 €. Kako većina povrća bilježi visok rast cijena unazad godinu dana, dovodi se u pitanje isplativost pripremanja zimnice. Kako se ljetnim mjesecima bliži kraj, mnogi nabavljaju povrće za pripremu zimnice. Ovaj put neki su se Brođani iznenadili cijenama povrća na tržnici. Primjerice, za kilogram češnjaka kupac bi mogao izdvojiti i do 8 €. Što vas najviše iznenadilo? Pa maltene sve. Kao broj jedan cijene. Sama sam i kad mi treba kupim svježe. Ma to je sve skupo. Svoga ne imam, a kupovat neću, onda bolje gotovo kupiti, ili tako? Malo, koliko vam treba? Koliko treba, toliko kupim i dobro je. Čujete, sve ovisi o cijenama, ponekad je bolje ipak i u trgovačkim centrima kupiti, znači to je ponekad zna biti jeftinije, nekad je ovdje, nekad tamo, ovisi. Crveni luk se prodaje za oko 1,5 € kao i paprika i krastavac. Kako većina povrća unazad godinu dana bilježi visok rast cijena, nameće se pitanje je li zimnica za neke postala luksuz. Luksuz bio ne bio ko je naučio spremat će. Možda neće spremat u većim količina, ali opet će za svoju familiju svako ko je naučio domaće spremat, bolje se isplati kupit pa sam spremit nego po centrima ići kupovati. Brođani se i dalje drže tradicije pripremanja zimnice, kaže, a u kojoj mjeri će nova poskupljenja utjecati na stečene navike građana, teško je reći. Stariji rade i za mlade koji dosad što je bilo, mame, bake još dok mogu, mladi jako slabo, jel za zbog zaposlenosti ili što nisu naučili, što se svi nekako uzdaju stare. Ali dobro, Bože dragi, ima i mladi, nađe se, ali više stari. Veliki broj poljoprivrednika se slaže kako je trenutna situacija na tržištu povrća nezgodna. Za to postoji više razloga. Jedni od razloga je što smo mi izgubili u Hrvatskoj izuzetno veliki broj poljoprivrednika koji su se bavili povrćem, prestali su se baviti iz razloga što u zadnjih gotovo 30 godina imamo konstantan prekomjeran uvoz povrća iz Europske unije i trećih zemalja, koji je bio visoko subvencioniran iz fondova i koji je jednostavno bio i dolazio daleko jeftiniji na našem tržištu. Uz manji broj proizvođača te rast cijena drugih ulaganja potrebnih za uzgoj ističe dodatne probleme gotovo svim poljoprivrednicima stvarali su i klimatski ekstremi poput nedavnog olujnog nevremena. Povrće koje je bilo spremno, u koje je uloženo sve investirano i spremno za tržište, jednostavno područje koje je to zahvatilo, tu poljoprivrednik nema ništa. Dakle, od ono malo ponude što smo imali, ponuda je se još smanjila zbog tih elementarnih nepogoda i uvjeta koji jesu, a štete su milijonski iznosi tih šteta koje se još uvijek zbrajaju. Kako se nešto u ovoj situaciji mora poduzeti, svima je jasno. Veća cijena, u ovome slučaju uzgoja povrća, odrazit će se upravo na novčanicima potrošača. Ovo su nam, ja bih rekao, zadnja kola da se u njih uskoči. Ako budemo ovo pustili, bit ćemo osuđeni na uvoz povrća iz ko zna koje zemlje. Nažalost, izgubit ćemo svoju domaću proizvodnju. Dakle, trebali bi se svi probuditi i doista po pitanju prehrane i proizvodnje hrane ozbiljno razmisliti i donesti određene zakonske i podzakonske okvire. Jer potencijala za samodostatnu proizvodnju ističe itekako imamo. Što više treba namirnice kupovati kod malih i lokalnih proizvođača, zaključuje kako bi umanjili uvoz te na domaćem tržištu snizili cijene za krajnje potrošače.
Peta tradicionalna čobanijada u Sibinju najuspješnija je do sada uz veliki broj ekipa kao i posjetitelja zbog kojih je park u centru Sibinja bio premalen. Tko je skuhao najbolji čobanac zna Ivica Vlašić. Evo manifestacija koja je već nedaleko prepoznatljiva. Mirisi čobanca širili su se ponovno ove subote 19. kolovoza iz 28 kotlića u Sibinjskom parku. Održana je naime peta tradicionalna čobanijada općine Sibinj. Natjecanje u kuhanju slavonskog čobanca, domaćeg specijaliteta kakvom ne odoljevaju ni kraljevska nepca. Ponajbolji majstori kuhari, manje više sve lovci sa svih strana Brodsko-posavske i susjednih županija, još su jednom pokazali umijeće pripreme pravog čobanca. Zašto? Zato što smo sve najbolje sa vrha Dilja pokupili i stavili ovaj kotlić. To je divlja svinja, srna obična, nešto malo jelena i domaća svinja, govedina, junetina i što više divljač čije strane ovog mesa bolje je čobanca. I vidim dobra ekipa, što je najvažnije. Bez ekipe nema ništa. Evo. Ove godine u Sibinju sam stavio divljač i junetinu i to je to. Nema. Što divljač? Divlja svinja. Koliko dugo si inače kuhao ovaj jedan kotlić? Negdje 2 sata, 2:10-15 minuta, zavisi s koliko se vode ide i da li želiš više juhe ili želiš gušći, sve zavisi šta takmičar želi. Je li tajna u dobroj vodi? Ma je, kopalička voda je najbolja, evo tu je kolegica, ona je rekla da je kopalička voda najbolja. A nije, tajna je u kuhanju, ljubavi prema kuhanju i stalnom, konstantnom takmičenju. Takmičenje, isto koji u sportu, ako stalno treniraš i vrhunski si sportaš, a tako i kopančan. S tim što smo ostali, kažem, bez dva najstarija člana, priroda je učinila svoje, ali mi kopančani odgajamo i mlađe generacije, pripremamo za takmičenja. Večeras su jedne ekipe u Sibinju, druge su u Beketincima na Fišijadi, tako da mi se rasporedimo. Ovdje atmosfera odlična. Ma u Sibinju je uvijek odlično, to bez daljnjega. Ja nisam bio na Fišijadi, bio sam spriječen. Imao sam obaveza na Vukovarsko-srijemskoj županiji, došao sam na čobanijadu, ovdje uvijek volim jednostavno doći. Ne radi se tu o nagradi, ništa, već ambijent, atmosfera, prijatelji, i to je to, poznanici, vidimo se, popričamo i to je to. Stavljamo se po redu, znači svinjetina, junetina, malo divljači i ostali začin. Klasika, ništa drugo. Neki tajni začini? Nema. Sve standardno stvar je u osjećaju. Kažu da žene bolje kuhaju, ali i čobanac, to ćemo pitati Brođanke, ekipu koja je iz Slavonskog Broda kuha čobanac ovdje na Sibinjskoj čobanijadi. Što ste stavili evo u čobanac ove godine? Junetina, svinjetina. Što smo još stavili? Divljači. Divlja svinja. Nema taj dok sastojka. Ja mislim da to već vrapci na grani znaju. A što vi preferirate od mesa? Od mesa? Pa junetina, svinjatina, divljač, malo divlja svinja i to je to, srnatina. Da mladi nastavljaju tradiciju kuhanja čobanca od naših predaka, i to ipak po staroj recepturi, primjer su i u udruzi Vranac iz Tomice. Mi smo udruga Vranac iz Tomice, ovo nam je sada 9. godina kako postojimo, došli smo ovo sada 2. godinu za rad na istoj poziciji i da sudjelujemo u ovom kuhanju u Sibinju. Prelijepo mjesto, prelijepo vrijeme danas. Što ste stavili u čobanac? U čobanac ove godine smo stavili 4 vrste mesa. Srnetina, divlja, svinja, domaća svinja i junetina. Jelena nismo našli ove godine, slaba izgleda. Lovci su nam zakazali. Lani ste, sjećam se, radili tajni priprema. Tajna priprema je bila blender. Je bila tako, malo smo zakasnili, ali sve je bilo na vrijeme i sve uredno odrađeno. Znači, blendanje sa aku mašinom i vrhunski odrađeno. Domaćini i lovci iz općine Sibinj za čobanijadu su skuhali oko 500 litara čobanca i sve je nestalo. Imamo danas novog majstora, našeg člana koji prvi puta kuha, jer smatra da se odlično dokazao. Ljudi će reći kakav je čobanac, ali mislim da će to biti sve ok. To ste stavili u čobanac? U čobanac znači ide prvenstveno najbolja baranjska paprika i naše, znači, meso iz našeg lovišta. Sibinskog lovišta, znači sibinska srna, sibinska divlja svinja, junetina i malo jelena. To je tajna zapravo vašeg recepta? To je tajna, plus jela, mnogo godina iskustva i učenja od drugih iskusnijih, boljih, starijih. Najviše od toga, znači, treba voljet kuhat i treba znat kuhat. I uživati u tome. Tako, i uživati u tome i imat, znači,
jako puno živaca, jako puno istančane okuse, znači probavanja i to je sa, igranje sa jelom. Ja. I dobru ekipu. I dobru ekipu, naravno, prvenstveno to je. Ja. A poslije dobro čubanca, naravno, uvijek je desert nezaobilazan. Kakav je, probat ćemo odmah ovdje kod, na štandu iz Kuda Tomislav su pripremili. Evo, ovaj tu. Ovo fino slatko. S nama je gospođa Mira koja je pripremila sve ove slastice. Dobro, nisam, dobro večer, nisam ja sve pripremila. Ovo su pripremile članice Kuda Tomislav Sibinj, a ujedno i roditelji od malog Kuda su, znači, sudjelovali su i one gospođe mame. A koje su to slastice? Što ste to pripremili? Jao, nema šta nema. Od najbolji kolač sa šljivama, čoka čoks, mafini, razne torte sa voćem, sa sirom, ma nema, mislim, princeske, ima jaje na oku, krempita, nema čega nema. Ko za svatove? Ko za svatove, još i bolje, još i bolje. I lovci kao i sve ostale udruge imaju potporu općine Sibinj koji je i ove godine suorganizator Čobanijade. Usput želim zahvaliti našem načelniku općine Sibinj, Josipu Paviću, na velikoj podršci, velikoj potpori u svemu ovome, jer bez njega, bez općine Sibinj, mi ovo ne bi mogli ostvariti. Čobanijadom je spušten zastor na ovogodišnje ljeto u općini Sibinj, koje je bilo izuzetno dobro posjećeno. Tu se zahvaljujem svim udrugama koji su sudjelovali u ovoj manifestaciji, dali su doprinose. Bez njih ovog ne bi bilo. Znači, mi kao općina dajemo svu podršku, ali bez njih to ne ide. Od Smotr folklora, Kukuruzijade, Odvoračke večeri, evo, Čobanijade, znači, jako puno ljudi se javlja, jako puno ljudi dolazi, bez obzira na vrijeme, uvijek bude puno. A ljeto, jako na zalasku, nastavlja se pak programima jeseni u općini Sibinj. Pozivamo sve, idući vikend je humanitarna izložba u Sibinju za pomoć jednom dječaku iz naše općine koji je bolestan i potrebno je za liječenje, tako da se nadam veliko odazivu ljudi jer sav prihod ide za njegovo liječenje. Također imamo 17.9. i Smotr folklora ovdje u Sibinju, a 21.10. je i Smotr folklora u Dodvorci u Grgurevićima. I svi ste dobrodošli, pozivaju iz općine Sibinj. A dok smo mi tako razgovarali s organizatorima, stručni žiri, trojac, Mišo Balen, Mato Stanković i Marin Kovačević ocjenjivali su uzorke čobanaca, te nakon 45 minuta kušanja odabrali najbolje. Presudile su opet nijanse. Treći je bio Mladen Stipetić iz Brodskog Stupnika, drugo mjesto osvojio je Josip Jurčić, također iz Brodskog Stupnika, a pobjednik je Davor Olujić iz Sibinja. Imamo ga skoro svaki puta isto, međutim sa srcem to radimo, da je moja supruga, se stvarno potrudimo oko toga sorbanca i cije nam imperativ pobijediti, nego nam je imperativ dobro se provesti, svoje društvo počastiti i evo iz toga izađe u konačnici druga pobjeda u 13. Veselja i dobre zabave u Sibinjskom parku nije nedostajalo, a svirao je tamburaški sastav Merak iz Nove Gradiške. Brojni su Brođani u promenadu Vinoljupci pohodili prošloga petka 18. kolovoza za baroknu Brodsku tvrđavu. U istočnoj tvrđavskoj kurtini održan je naime vinski festival Vino u tvrđavi Brod, koji je okupio ponajbolje slavonske vinare. Oni su zapravo jedva dočekali ovakve manifestacije, jer kažu probiti se na tržište sve je teže, a svaka im je promocija dobro došla. Idejni začetnici cijele priče su brodski somelijeri Dino Klem i Dalibor Velički. Brojni su Brođani, u prvom redu vinoljupci, pohodili ovoga petka 18. kolovoza baroknu Brodsku tvrđavu. U istočnoj tvrđavskoj kurtini održan je naime vinski festival Vino u tvrđavi Brod, koji je okupio ponajbolje slavonske vinare. Idejni začetnici cijele priče su brodski somelijeri Dino Klem i Dalibor Velički. Cijela ova zapravo manifestacija, ovaj festival, izriče je zapravo naše želje da i Slavonski Brod postane jedno mjesto gdje će se razviti vinska kultura, jedno mjesto gdje će se možda razviti i vinski turizam, ali zapravo gdje će ljudi moći uživati u vinu kao što to mogu činiti u drugim gradovima. Prepoznalo je to 15 vinara iz svih slavonskih županija, čija su najbolja vina Brođani imali priliku degustirati. Vinari su zapravo iz svih slavonskih županija. Imamo dosta iz ovog Požeško-Kutjevačkog dijela, imamo iz Iloka, imamo iz Osječko-Baranjske županije. Dakle, pokrivamo gotovo cijelu Slavoniju. Evo. Cijela manifestacija imala je dva koncepta, degustacijski i edukacijski.
prije same manifestacije bile su dvije radionice koje vodi renomirani hrvatski sommelier Mario Meštrović. Koji je namijenjen za onima koji žele zaista nešto više naučiti o vinu, kako kušati vino, na što treba obratiti pozornost, a u drugoj je već za one koji su nekako ušli u svijet vina i njima je zapravo ponuđen jedan vrlo, vrlo širok spektar vrhunskih vina iz dakle svih pet slavonskih županija. Vinari su zapravo jedva dočekali ovakve manifestacije, jer kažu probiti se na tržište sve teže, a svaka im je promocija dobrodošla. Brodsko-posavska županija, općenito vinarska priča dosta bila po meni zanemarena, u biti nije bilo ni ostvareno. Mi smatramo da imamo jako dobre vina, jako dobre položaja, možemo ugostiti, imamo šta pokazati, tako da evo, po meni ovo stvarno podržavam, čim su me nazvali prihvatio sam i evo, drago mi je da sam tu i nadam se da će ovo biti samo jedna dugotrajna priča koja će trajati godinu. Puno nam naravno znači ovakvi događaji, kako i za nas kao vinariju, tako i za sam grad Brod, kao grad koji bi se trebao pozicionirati na karti vina ili repozicionirati, da tako kažem. Nekada jesmo bili vrlo poznat vinorodni kraj. Savršen je ambijent, vrijeme je super, tako da mislim da će biti ljudi i stvarno je vrhunski odabir i vinara i vina i vidim i gastronomsku ponudu je jako dobra, tako da obećavajući. Evo za sad stvarno imamo široku publiku u Slavonskom Brodu, nadamo se da će nam još više dolaziti u Ilok, ali isto tako vjerujem da ćemo mi iz Iloka dolaziti još češće u Slavonski Brod. Vinari su predstavili svoje palete vina raznih sorti. Tu su znači klasika moja Graševina 2022, Rosé 2022, Heron 2021, znači jedan Cabernet Sauvignon održani u godinu dana u Baribačvama i imam jedan novitet, to je Graševina Rezerva iz 2021. godine, znači 2021. godina općenito mi je bila jedna najuspješnijih godina. Iz naše smo evo ponude danas donijeli naše dvije Graševine, Pinot Crni i naš Rosé koji se isto radi od Pinota Crnog i evo danas smo odlučili predstaviti naš novi proizvod, a to je Rajnski Riesling Franciscus iz položaja Brodskih Franjevaca. Istaknuo bi jedan novi bijeli kuve, kupaža Graševine i Chardonnaya odležavano u Barik Bačvama godinu dana. Ocjenili smo, donijeli isto vrhunsku jednu rijetku sortu u Hrvatskoj, Carmeneru i Cabernet Franc. To je jedno od vrhova cenih vina što se tiče našeg kraja. Vinarija Trsima, koliko je površine? Evo ga, ovako, godišnje cca nekakvih 400.000 litara godišnje, sa tendencijom rasta svake godine. Radimo sve ukupno, nije u našem vlasništvu, ali zajedno sa kooperantima i zadrugarima, sve ukupno oko 60 hektara bi bilo sve ono tako nekako. Najviše ima naravno Graševine što se tiče bijelog vina. To je ono, kako bih rekao, konzumno vino uz gemišt, uz takve stvari, jer jednostavno se toga najviše ide. Mi bi rado da povećavamo, odnosno i radimo na potrošnji, odnosno prodaji butelja. Pokazalo se dobro, samo što tu treba još malo i snage i volje i marketinga i to nam je sad idući korak na kojem bi voljeli poraditi da to konačno uspije. Ali evo kažem, Graševina je broj jedan uvijek bila i bit će. To je jednostavno tako u nekako u hrvatskoj kulturi što se tiče i Slavonije, a i Dalmacije isto. Slično je njihovim sortama, ovim Lagani, Malavacija i to. I onda to i dobro prolazi i kod njih i gore i u kontinentalnoj Hrvatskoj, tako da je Graševina broj jedan. Od crnih vina naravno Frankuka, ali dobro se i pokazuju ostale sorte, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Merlot kod drugih vinara koliko vidimo. Tako da ide na bolje. Koliko i klimatske prilike utječu na prinos, koliko zapravo cijela situacija i financijska utječe na cijenu i na sve, zapravo i na prodaju i na sve? Evo ga, ovako baš kad pitate o klimatskim uvjetima, ova godina je bila dosta loša. Kako bih rekao, nakon puno i puno desetaka, recimo 20 godina, dobrih godina, mora se desiti jedna malo lošija. Bilo je dosta bolesti u Iloškom kraju kad su bile one velike vrućine, palo je puno kiše, to je idealni uvjeti za gljivice, za peronospor i za ostale bolesti. Tako da ove godine nas je, ajmo reći, dosta pogodilo i još je bilo i ovo nevrijeme, prije koliko mjesec dana, mjesec i pol. I tu smo isto imali nekih šteta, troškova koje su nenadani.
Vino će definitivno, odnosno grožđe će biti definitivno skuplje nego prošle godine. A evo sad vidit ćemo kako se, dok ne krene berba, nećemo znati odnosno točno koje su cijene, ali bit će definitivno skuplje nego prošle godine. Da. Ta će biti 10 godina evo skoro da postojimo na tržištu, inače od 2014. smo na tržištu, proizvodimo razna vina, neka vrlo popularna i poznata za Iločko podneblje, odnosno vinogorje, imat ćemo uskoro i nekih noviteta, ali evo kao što vidite, prilično široka paleta bijelih, crnih i roze vina. Sve kvalitetna vrhunska vina? Imamo nešto kvalitetnih, ali većina su vrhunska vina. Dakle, imamo našu vrhunsku liniju Radoš. Inače, Radoš, odnosno Radoško brdo je lokalitet u Iloku, odnosno najistočnija točka u Iloku kao i u cijeloj Republici Hrvatskoj, odakle zapravo dolaze naša sva vrhunska vina. Ali generalno sva ostala vina su iz vinograda sa područja Iloka. Međutim, evo, stvarno se ponosimo tom našom vrhunskom linijom Radoš, s obzirom da je vrlo upečatljiva i prepoznatljiva iz tog lokaliteta, odnosno teroara u Iloku. Čuo sam da se vinari u Iloku ne bave samo proizvodnjom vina, nego i nekih drugih proizvoda od grožđa. O kakvim je to proizvodima riječ? Dakle, imamo raznih drugih proizvoda od grožđa. Ja bih definitivno spomenula možda čak i vrlo poznatu rakiju Traminku, koja se radi od traminca. Međutim, postoje i vinari u Iloku koje izrađuju i razna ulja koja se dobijaju od koštica grožđa. Ono što ja znam da su vrlo isto popularna, ljekovita. Ja vjerujem da će njihova proizvodnja i popularnost još više rasti s vremenom. Kultura ispijanja vina nikada zapravo nije gubila na svoje važnosti. Sommelijeri znaju osnovna pravila vinskoga stola, posluživanja, čuvanja, degustacije, sljubljivanja vina i hrane. Pa smo ih pitali i za vječnu enigmu, je li dobro vina miješati s vodom i drugim tekućinama. Mi naravno poštujemo svačiji izbor i slobodu, ali nepisano je pravilo da se vrhunska vina ne miješaju ni sa čime, nego se uživa u onom potencijalu koje to vino ima. Zato poruka je ne miješati, nego uživati u čistom vinu. A kada je onda vrijeme za gemišt ili bevandu? Pa možda kad se kosi trava u dvorištu, pa kad je velika vrućina, može se malo razblažiti po našem dobrom starom običaju. Nećemo zamiriti. A treba li prilikom mirisanja i kušanja mučkati vino u čaši? I crno i bijelo mučkati, osim pjenušavih vina, njih ne bi kako ne bi uznemirali mjehuriće. Od vina se može složiti priča brojnih važnih predznaka, od povijesne, kulturne, turističke, sve do poslovne dimenzije. Ova manifestacija najvažnije je, ima i povijesnu i turističku priču, jer se održava u povijesnoj Brodskoj tvrđavi. Sama činjenica da se unutar prostora tvrđave u 18. stoljeću, da je vojska imala i gostionicu i kuhinju, da je pila, da se veselilo, da je postojalo kino i kazalište, daje nam pravo da onda revitaliziramo dio prostora i za održavanje vinskih manifestacija. Dijelovi tvrđave zaista zaslužuju ovakva događanja. Hvala li ove tvrđave i ovakve događanja? Mislim, imamo potencijala, trebali ih razvijati i više. Dakako, evo, objeručke, prihvaćamo svaki prijedlog i svi su dobrodošli. Za ugodan ambijent pobrinuo se i brodski bend Intermezzo, a u ovoj prigodi turistička zajednica predstavila je i novi video spot kojim se promoviraju turistički sadržaj područja Slavonski Brod Posavina. S ovim prilogom završavamo našu današnju emisiju, a novi susret rezerviramo za iduću nedjelju u isto vrijeme na istom mjestu. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!